Rođeni Banjalučanin Mustafa Nadarević od 1969. godine bio je član drame Hrvatskog narodnog kazališta, gdje je kao nacionalni prvak radio sve do penzionisanja 2018. godine. Iz Hrvatskog narodnog kazališta poručuju da su Nadarevićevim odlaskom izgubili svog dugogodišnjeg virtuoza, čijem se umijeću smijalo i plakalo u mraku gledališta. Pamtit ćemo ga jer je prkosio u svom životu svim oblicima mrakova. Pamtit ću njegovu beskrajnu duhovitost. Imala sam sreće da radimo i da snimamo neke stvari zajedno. Dakle, otišao je velikan hrvatskog glumišta. Mustafa Nadarević je na sceni Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu igrao glavne uloge kao jedan od najboljih pozorišnih umjetnika u historiji hrvatskog glumišta. Brojnim sjajnim glumačkim kreacijama zadužio je film i televiziju, a kolege podsjećaju da je Nadarević iza kamera bio ljudska gromada. Odlazi jedno od možda i najvećih imena suvremenog hrvatskog glumišta i osoba koja će se biti zabilježena doista sa velikim, velikim slovima, kao što se kaže, u povijesti novije hrvatske kazališta. Bio je glumac koji doista glumi kao da živi ili živi kao da glumi. Umro je moj veliki prijatelj i jedan od najvećih glumaca koje smo ikad imali. Prvo je bio vrlo inteligentan, drugo je bio vrlo naobražen, tako da je bio intelektualac u punom smislu te riječi. I još bio talentiran, kućete više. Dobitnik brojnih priznanja i miljenik publike širom Balkana, Mustafa Nadarević je u plodonosnoj karijeri ostvario više od 150 pozorišnih i 72 filmske i televizijske uloge.